opre s ovim stvarima u kući. Svećenik otac Miguel Pedros, poznati svećenik i egzorcista, u nadbiskupi Sao Paulo Brazil posvjedočio je. Jednog dana došla mi obitelj s vidno znemirenom, trudnom mladom ženom. Otkrivaju da žena u posljednje vrijeme ima izuzetno čudno ponašanje. Ponekad ju uhvatili kutojima kuće kako govori na čudnim jezicima sve češće imala napada je bijesa, te niko nije mogao obuzdati. Tada je otac Miguel počeo moliti za nju. Čim je egzorcizam započeo, došlo je do vrlo jasne manifestacije opsjenutosti. Otac Miguel je da demon otkrije tko je i što želi u im Isusa Krista. A odgovor je bio, došli smo uzeti u posjet ono što je naše ona je naša nećemo otići dok je obavljao obrad je shvatio da ga demoni zapravo ne slušaju pa je zamolio da donesu gospinu sliku u ime kraljice neba i zemlje kraljice anđela dobrih izli prisilio ih je da govore i na kraju demoni otkrivaju ne želimo otići jer je naša ruka na ovoj ženi i nećemo izaći. Kad su rekli, naša ruka je na njoj, otac Miguel, koji je bio iskusan egzorcist, zaključio je da ova žena očito ima nešto na sebi što pripada njima. Pitao je supruga te žene, nosi li ona privjesa, klančić, narukvicu ili nešto slično? Muž je rekao, da u zadnje vrijeme stalo nosi jedan lančić sa čudnim privjeskom sjećanik je rekao, skini taj lančić. I u tom trenutku razvijesnili su se demoni. Tada je otac Miguel rekao mužu, prekini sad to uže i baci na tlo. Žena se zijala kad je muž prekinuo i bacio uže na tlo. Otac Miguel izmolio obrede egzorcisma i žena je bila potpuno slobođena. Na kraju je rekao ženi... Baci to i nikada više ne koristi tu vrstu predmeta koji je stran našoj vjeri. Ako želiš nositi privesak, nosi raspelo, čudotvornu medaljicu. Blagostavljeni sakramental ne nosi predmete koji su strani našoj vjeri. Ja je točno potvrđu još jedan egzorcizam koji ispričao blaženi dominikanske Alano de la Rohe. Izvodili su, su egzorcizam nad jednom ženom, ništa nije pomagalo, onda su se sjetili staviti krunicu oko vrata toj ženi i demon u tom trenutku ih počeo moliti da ga oslobode te žene a krunicu je nazvao uzlar uspoređujući s onim što se koristi za kontrolu upravljanjem kunjem i tako je od te krunice mlada žena dobila oslobođenje kad je stavila tu krunicu na, vla, na vrat dala je vlast djevici Mari kraljici Anđela i zlodosti su pobjegli. Dakle, što nam ova dva slučaja moguću da zaključimo? Da je korištenje predmeta signal nevidljivom svijetu kome pripadaš. Ako koristite krunicu, pokazujete da pripadate Bogu. Ako koristimo predmete koji nisu povezani s Bogom, onda demonima govorimo da nismo s Bogom. Dajemo im dopuštenje da djeluju. I zato su rekli, ocu je naša ruke na njoj. Postoje samo dva polja, ono kojim dominira Bog i Satona. Ne postoji neutralno polje, nisi s jednim ili s drugim. Dakle, korištenja predmeta izan Božeg polja signal je demonima da ste im otvoreni, čak i ako to činite nesjesno. Objekti ne moraju biti ni čak ni prokleti, samo njihova prisutnost je dopuštenje za sebe. Stoga nemojte koristiti predmete poput lubanja, pentagrama, čak i ako nisu proklet ili zaraženi u prozorava egzorcist. Predmeti mogu biti zaraženi. Često na takvim predmetima izvode rituale. Egzorcisti su pronašli mnoge predmete koji su zaraženi, i tvrde da takvi predmeti mogu biti nosioci posjedovanja, da su nad njima izvršeni rituali, da su poziv Sotonu, poziv Sotoni da uđu u vaš život, da vam radi probleme. Prisutnost knjeza ovoga svijeta je jaka. Predmeti koji nisu katolički sakramentali, nemojte ih koristiti. Ne nosite predmete koji su strani naše katoličkoj vjeri. A što učiniti kad otkrete takve predmete, egzorcisti savjetuju uništite ih, spalite, da se više ne mogu razlikovati i zakopajte ih ili odvedite u crku da sečenik preuzme. U svijetu se vodi stalna borba između dobra i zla, jako nije posve vidljiva, a takvi predmeti mogu postati oružje protiv vas, čak i da to ne znate. Ukrasi koji izgledaju bezopasno, ali mogu vas otvoriti utjece od zloga svaki izbor koji napravimo može utjecati na našu duhovnu zaštitu čuvajmo se skrivenih opasnosti koje stoje iza određenih predmeta i sve blagostavljajte i škropite krvlju isusa krista